Stigao je svibanj, peti mjesec koji ove godine ima pet ponedjeljaka, a to znači pet TV bingo izvlačenja, odnosno pet prilika za osvajanjem svibanjskog ekstra bingo dobitka. Ovo oko mene su dražesni pupoljci svibanjski, a ovo je listić koji vas vodi do svibanjskog ekstra bingo dobitka. U svakom od pet svibanjskih tjedana igre TV Bingo izlače se tri dobitnika ekstra binga po 5000 kuna. A tu je i Super Bingo od 14 milijuna i 500 tisuća kuna. Jer ove godine peti mjesec je za pet.